işte. Tradicionalni rukometni turnir, naravno internacionalni, u organizaciji našeg ženskog rukometnog kluba Makarska. Velim ovaj 26. internacionalni međunarodni rukometni turnir naš gradonačelnik Zoran Paunović. Prijatelji, gosti, drage rukometašice, ja vas sve srdačno pozdravljam
ispred grada Makarske. Ovo je, kao što je voditeljica rekla, najbolji završetak šestoga mjeseca sporta u našem gradu. U godini kada je Makarska proglašena europskim gradom sporta, čestitam svima koji prisustuju 26. međunarodnom rukometnom turniru. Ovdje vas je preko 30 klubova, preko 80 ekipa. Nadam se da ćete se osim natjecanja uspjeti barem kratko i zabaviti, otići malo na plaže, kupati se, uživati u našem prekrasnom gradu i naravno želim vam da najbolji pobjedimo. Evo, s tim riječima proglašavam ovaj 26. turnir otvoren. Hvala vam. Zahvala našemu